Dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. U općini Drenovci regionalni vodovod i izgradnja kanalizacijske mreže kapitalne su investicije koje su obilježile rad općinske vlasti u proteklom razdoblju. To su projekti, mišljenja je tamošnji gradonačelnik koji su bili od iznimne važnosti za stanovništvo i čijom se realizacijom postiglo mnogo. Naime, time je tvrdi podignuta kvaliteta života. Od nemalog značaja je i uspostava hitne medicinske službe te srednje škole koju pohađa 170 učenika. No jedan problem i dalje je posebno teško riješiti. Naime, općina Drenovci jedna je od onih u kojima vlada bijela kuga. Odlazak s ognjišta uvjetovan je radnim mjestima kojih nema. Na prvom mjestu to može samo ovisiti o poticajnim mjerima. Općina već oslobađa maksimalno sva ulaganja koja su veća, znači oslobađamo i doprinosa i komunalnih naknada i svih onih dažbina koje moraju davati u dobroj mjeri. Jasno, poticajne mjere koje će se morati uvesti za ovaj prostor jedine mogu stimulirati i povratak kapitalnog ulaganja ljudima. Koalicija HDZ-a, HSP-a, dr. Ante Starčević, HSS-a i BUZ-a predstavila je svoje kandidate za gradonačelnika i njegove zamjenike u Vinkovcima. Za mjesto gradonačelnika i ovoga puta borit će se Mladen Karlić, koji je ovu dužnost obnašao i proteklih 16 godina. Za zamjenika gradonačelnika kandidirat će se Tomislav Šarić iz HSP-a, dr. Ante Starčević, koji je tu dužnost obnašao i protekle 4 godine, a za zamjenika gradonačelnika koalicija je kandidirala i jedno novo lice, barem kada je riječ o obnašanju dužnosti u lokalnoj upravi. Radi se o Ivanu Bosančiću, članu Hrvatske demokratske zajednice, koji će biti zadužen za gospodarstvo. To je znači privlačenje investicije, otvaranje novih radnih mjesta i povećanje broja poduzetnika u našem gradu. A naravno ja bih završio sa ciljem koji nam je svima zajednički cilj, a to je smanjenje nezaposlenosti. I evo, ja ću u toj mjeri pomagati gradonačelniku da ove ciljeve ostvarimo. I vama ovdje, građanima grada Vinkovaca, obećajem da ću u narednom mandatu, ako do njega dođe, ja vjerujem da hoće, činiti sve i dati puni maksimalni doprinos da Vinkovce učinimo još boljim, kvalitetnijim i ljepšim mjestom za život, a građane ovog grada sretnim i zadovoljnijim građanima. Uvjeren sam da ćemo, evo sa ova moja dva nova na neki način, znači u novom mandatu zamjenika, učiniti još jedan korak više u razvoju Vinkovaca, u ljepoti Vinkovaca, učinivši Vinkovce bogatijim gradom. Travanj je mjesec zaštite od mina, te se tim povodom provode programi s ciljem upozoravanja na opasnosti od ovakvih posljedica Domovinskog rata. Djeco, čuvajte se mine. Program je kojim je Vinkovački Crveni križ Slakovačke osnovnoškolce upozorio na opasnost od mina. Vukovarsko-srijemska županija jedna je od 12 županija u Hrvatskoj koje su još uvijek suočene s problemom nerazminiranih površina. Od ukupno više od 38 četvornih kilometara minski sumnjivih površina u županiji, na području općine Stari Jankovci, koje pripadaju i Slakovci, minski sumnjivo je više od 8 četvornih kilometara. Zato smo upravo i današnji program upozoravanja na opasnosti od mina posvetili najmlađima, jer uskoro, dakle, iako je mjesec travanj, mjesec zaštite od mina, ali uskoro nam dolazi 1. svibnja, praznik rada, kada svi tradicionalno odlazimo u prirodu. Pa smo željeli upozoriti i najmlađe, a i odrasle, na te podmukle opasnosti koje još uvijek vrebaju na našim poljima i šumama. Iz sporta, Sanjenka Lajca više nije trener seniorske momčadi košarkaškog kluba Vinkovci. Nakon završetka uspješne sezone u kojoj je ostvaren plasman na drugo mjesto A2 Lige Istok, Kalajca je podnio ostavku na dužnost šefa klubskog stručnog stožera. Klubsko čelništvo prihvatilo je njegovu ostavku, a novim strategom imenovan je Tomislav Popović, dosadašnji trener u klubskoj školi košarke. I na koncu vijesti samo još kratko o vremenu. Pretežno je vedro i toplo s temperaturom od 24 Celzijeva stupnja. I sutra se nastavlja razdoblje sunčanog i toplog vremena. Ponegdje će, kažu prognostičari, biti već i vrlo toplo. Jutarnja temperatura uglavnom između 5 i 10, a najviša dnevna između 22 i 27 Celzijevih stupnjeva. Uz lijepo vrijeme možete uživati i u našem programu. Ostanite dakle uz program Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, na kraju smo vijesti. Do novih u 18 sati. Lijep vam pozdrav.